ministar Karamarko, prođite reći. Mislim li vaš komentar operacije Varnika i izjavu predsjednika Josipovića da to nije ni njegov, ni plan gospođe Kitarović, već obavještajni poziv? Dobro, opet se ponavlja ista priča. Dakle, već viđeno i pomalo dosadno. Dakle, u oči kampanje pokušava se diskreditirati i ocrniti jednog od kandidata, u ovom slučaju našeg kandidata, najboljeg kandidata, pobjedničkog kandidata. Prema tome, mislim da to ne obazire. Zapravo, to su najobičnije gluposti kojima se bavi tko zna tko. Mene, međutim, jedino čudi gospodin predsjednik koji ima instrumente u rukama, dakle, ima i službe, ima policiju, preko vlade, pa može ispitati zapravo ko se time bavi umjesto da to jučer na neki način publicira preko ovih novina kojima je podijelio te tekstove. Mislim, to je trebalo ići u smeće, vjerojatno u koš, ili dati ispitati ko to radi. Na tome, malo je možda predsjednik pogriješio u taktici. Kako da komentirate medijske natpise? Mislim da Svjetske banke u Hrvatskoj da su sve dosadašnje hrvatske vlade bile nesposobne. Ne bih se složio s time, dakle mi smo imali rat, mi smo imali dvije vrlo kvalitetne vlade, gospodina Gregorića i gospodina Nikice Valentića, možda i gospodina Mateša, teško mi sad ocjenjivati. Prema tome imali smo HDZ-u vladu koja je Hrvatsku uvela u Europsku uniju, de facto završivši teške šestogodišnje pregovore sa Europskom unijom. Ovo što su jučer rekli za ovu vladu, da je bez vizije, da je bez lidera, da je bez kvalitetnih ljudi, apsolutno se slažem i potvrđuje ono što mi pričamo već 2,5 godine. Zadnji broj Demoskop kaže 21,1% HDZ, 19,1% SDP. Pa ta gospoda koja se bave tim, dakle, anketama u Kro Demoskopu i sličnim agencijama, očito se šale i malo sad već prave čitavu javnost, onako da ne kažem blesaj. Iz jednostavnog razloga, dakle, pobjedili smo na zadnjim izborima sa 12% razlike, pa sad opet se suočavamo da su oni ipak shvatili da je to samo 3% razlike, pa nek prosudi javnost i hrvatski građani zapravo oni kao da su prespavali izbore, ali mislim da je to vrlo loše, rekao bih, vrlo loš pečat njihove reference za budućnost. Ja ne znam s kim će ti ljudi raditi u budućnosti ako su se ovako dokazali neprofesionalni i nestručni ove zadnje 2 godine. Kako komentirate ove natpise da ste u posljednje vrijeme sve češće zapravo u sukobima sa gospodinom tajnikom, gospodinom Miljanom Brkićem? Pa evo, sad smo bili tu iza čoška, potukli smo se malo pa smo došli pred vas da to ne bude baš pred vama. Gledajte, to su najobičnije gluposti. Mi čitamo seriju tih napisa, nalik nekakvoj meksičkoj sapunici, dakle, u jednom dnevniku od jedne vaše kolegice koja se uporno bavi, dakle, tim nekakvim čudnim pričama, basnama iz HDZ-a. To je očito u funkciji pokušaja dezavuiranja naše stranke i odnosa u stranci. Čvršći smo i jači nego što smo ikad bili. Svjedoče i naše 3 pobjede u zadnjih godinu dana, svjedoče će to i naše 2 pobjede u sljedećih godinu dana. Kakva je situacija? Gledajte, situacija je dobra, mi smo pobjednici tamo, jel? Mi smo pobjednici i naravno da se stranački vrh neće petljati našim ljudima na terenu i u gradu Vukovaru oko logike sklapanja, dakle, sljedećih, rekao bih, sporazuma i tako dalje. Vidjet ćemo šta će biti. Uglavnom, ja sam sretan zbog tog Vukovara. Koristim prigodu da još jednom čestitam našim ljudima koji su se vrijedno borili za tu pobjedu, da Vukovar napokon, taj naš, rekao bih, grad, patnik, naša nezaceljena rana, dođe u vlast Hrvatske demokratske zajednice, koja sad u svom programu za Vukovar ima isključivo, dakle, gospodarske planove. Jesu li instrukcije HDZ-a na počinjenju sjednice gradskog vijeća u Đakovu posljedice toga da HDZ po svaku cijenu želi sklopiti vlast, ako treba i ucijenom HDZ-a? Ma nema, mi se ne bavimo ucjenama, gledajte, mi smo najjača hrvatska, najmoćnija hrvatska stranka, pobjednička stranka, koga mi imamo šta ucjenjivati. Mnogi su sretni da mogu biti u koaliciji sa nama i danas i sutra, prema tome tako se i postavljamo, ali smo široki i otvoreni za sve one koji žele Hrvatsku u kojoj će se kvalitetnije živjeti. Kad kažem kvalitetnije živjeti, mislim pri tome na standard običnih građana. Hoćete li onda napraviti koaliciju sa SDP-om kao što je u slučaju u gradu Osijek i u gradu Vukovaru? Ma gledajte, SDP je stranka koja 2,5 godine nije ništa napravila. Ne znam koju kvalitetu oni nama mogu ponuditi da bi mi s njima ulazili u koaliciju. Hoće li sada Vukovar na
stranačkim prostorijama HDZ-a biti poslednji nastupnik? Pa to je izrekao jedan duhoviti čovjek koji je inače poznat po mnogim takvim duhovitim izjavama. Ja ga ne bih komentirao, mislim da su građani dosta toga o njemu rekli. Imamo tekući dnevni red, možda to je tema za gospodina tajnika, uglavnom jedna naša redovita sjednica koju održavamo, naravno, po raznim županijama i gradovima.